Pisana riječ Zvonimira Baloga oživjet će na kazališnoj pozornici. Iz njegovog obsežnog opusa za najnoviju premijeru u Dječjem kazalištu odabrane su priče koje najbolje prikazuju piščevu nonsensnu gramatiku i stilistiku, a koje ljubiteljima dramske umjetnosti donose dašak, čarolije i mašte. Ja sam izabrala priče, ki niso tako zelo poznate, kot slovenka, in onako sem morala vse na novo upoznati, pa mi je bilo vse nekako isto, uh, važno, sem vzela ove, ki se meni čine uh, malo čaknuti, uh, malo, malo, uh, malo provokativni in ki vsebajo neki sadrže neki absurd. Ovo nije prva suradnja Osječkog kazališta sa slovenskom lutkaricom i redateljicom, a uz nju na predstavi je radio svestrani tim umjetnika, među kojima su Igor Cvetko, Urška Cvetko i Igor Elek. Ono što je mene još kod Jelene oduševilo je to da ja nisam njoj predložio naslov koji ćemo raditi, međutim ona kao slovenka odabrala je našeg domaćeg pisca što je mene jako obradovalo i to je jednog zaista kvalitetnog pisca kojeg jako dobro u Hrvatskoj poznajemo, koji donosi potpuno jednu drugu sliku i teksta i priče, a bome i slike i evo tako isto i predstave. Škrtac tac, čovjek koji je imao u smolu, crv, samo su neki od likova koji će zavladati scenom, a koje će utjeloviti Tena Milić Ljubić, Grgur Grgić i Gordan Marijanović, kako kroz glumu, tako i kroz lutke. A posebnost predstave je u tome što spaja i više vidova teatra. Meni je prvi put da radim baloga, a, smatram da su njegove priče i pjesme, čak ove priče mi nisu bile toliko poznate koliko znamo one neke pjesme koje su u čitankama svih osnovnih škola, a ove priče se možda čak i meni više sviđaju, a, jer su upravo malo, malo su ozbiljnije i smatram da i mi kao odrasli možemo naći u njima što Šta zanimljivo. A s ovom ekipom je to bilo izazovno kao i uvijek, ali isto tako zabavno zbog toga što Jelena zapravo uvijek radi na taj jedan isti način da vodi glumce i provocira glumce kroz proces, e, tako da zapravo predstavu kreiramo svi zajedno. Premijera predstave je sutra u 18 sati.